zrake vrlo su štetne, one su ultravioletne, mora da metne ulje svako, ulje šta ima zaštitni faktor, pa se sakriti za žbunja od opeklina trećeg stupnja, ili ispod borovih grana, ili u hladu suncobrana. Najpametnije ne izlaziti iz stana sve dok ima svitla od dana, jer od UV zraka dobiješ raka, a u raka kože ne daj pot. Na morskom je plavom zalu je čarlija vjetrić mio, plavu tu sam bajnu smio, o kako sam sretan bio. I can fly, I believe I can try.